kaže, ona u Betlemskoj hladnoj štali. Taj događaj vješe dano prije 2000 ljeta, a rođenje Isusovo i sad slave širom svijetu. Što bi mi prvaši mali svom Isusu darovali? Ja od srca njemu daj molitvenik molitvicu, nek Isusu uvijek blista, vedar osmijeh tu na licu. Ja darujem vrlo rado svog pišenog bijelog zeca, što ga nađo u čismici mog Nikole dječjeg svijeca. Jelota kapuna ima nijena, nije ružna, jeno ću ja dati Isusu, zato neću biti tužna. Avtići su moji lijepi, crni, žuti, plavi, bijeli. Najljepše poklanjam njemu, nek se vozi i veseli. Hotel, kafići, auto, kuću, voćnjak i jabuku. Sve ću ja njemu darovati sa profila na Facebooku. Slušam vas i sve razmišljam. O kada bi samo smio i ja bih mu tako rado nešto svoje poklonio. Dao bih mu sa veseljem moje nove školske knjige, pa neka mene Isus mali spasi teške đačke brige.